Kako Novoski opštinski odbor sastao se ranije ovog tjedna, te je odlučeno kako će kandidat za načelnika na predstojećim izborima biti Božo Lasić, dosadašnji zamjenik Luke Korde. Trenutni načelnik našao se u čudu. Ja sam osobno sa Boškom Lasićem razgovarao da predložim u općinskom odboru da idemo na izbore i da poslije izbora pomalo se ja maknem, a Božo Lasić da to preuzme i da on bude načelnik. Da od dogovora nema ništa, Korda je saznao tek dva dana prije sjednice odbora. Nije meni ni iznenadilo nešto, nego me je jednostavno šokiralo. Razmišljao sam, pa čekaj malo Boga, vidio toliko vremena. I kad je pošao iz Dubrovnika i sve zajedno bio Liberta za direktor, ja sam ga prvi zvao, radili smo sve tako, pa da cijelo to vrijeme niko nije našao jedne jedine riječi da sa mnom razgovara. Predsjednik Novoskog HDZ-a tvrdi drugačije. S gospodinom Lukom Kordom se obavio razgovor i sve i pozvan je, no, i član je općinskog odbora kao načelnik općine. Međutim, on se u razgovoru s njim sam vidio da ima ambicija i sve, ali se sinoć nije pojavio na općinskom odboru i nije istaknuo kandidaturu. Zbog neočekivanog raspeta događaja, Korda je odlučio ipak izaći na izbore, no kao nezavisni kandidat. Prokušaću i ispitaću što to misli Konavoski narod. Pa ćemo se viđe, rekli bi stari, preko pečenoga. Imam krasnih ljudi, evo, mobitel mi se ne gasi, što se toga tiče, koji daju podršku i jedina ja neću birat stranku, niti ja više idem u stranku. Načelnik Konavala u 6 mandata poručio kako će Konavljeni, ukoliko ga opet izaberu, dobiti kvalitetnog načelnika. I dok sam ja, neće biti igre sa prostornim planovima, iako je toliki bio pritisak i danas je pritisak da se kupi se zemlja koja nije građevinska, pa se onda pritisak da se to prenamijeni, tu su ogromni novci. Do izbora je još nekoliko mjeseci, a kako se čini, situacija su u Konavlima već dobrano zahuktala.